Dobar dan, ja sam Mate Kosor i u ovom videu reći ću vam što to znači rast i pad funkcije. Iako je pojam u osnovi jednostavan, postoji i manje komplikacije. Pa pogledajmo. Ono što je naša želja u ovom videu je reći da funkcije poput ove zelene lijevo rastu, da su to rastuća funkcije ili uzlazne funkcije, a funkcije poput ove na slici desno, ove crvene funkcije, da su to padajuće silazne ili funkcije koje padaju. Pa da vidimo koja bi onda trebala biti definicija. Ove rastuće funkcije imaju generalan smjer prema gore desno. To znači ako uzmem jedan argument ovdje lijevo i jedan argument nešto desnije od toga, kad pogledam vrijednost funkcije za ovaj lijevi argument i kad pogledam vrijednost funkcije za ovaj desni argument, onda mi je vrijednost funkcije za taj desni argument iznad vrijednosti funkcije za ovaj lijevi argument. Evo, to sam ovdje napisao. Ono što treba ovdje odmah istaknuti je da ova ovdje definicija sa strogim veće se ponekad naziva definicija strogo rastuće funkcije. A neki autori kad kažu rastuća funkcija misle na funkciju koja za veći parametar mora imati veću, ali može imati i jednaku vrijednost. Dakle, veću ili jednaku vrijednost za veći parametar, tako da ponekad definicija izgleda ovako. Iz toga valja biti oprezan. Pa onda, kada ja želim naglasiti ovo ovdje strogu nejednakost, kažem da funkcija raste u strogom smislu, a ovu drugu vrstu rasta nazivam rast u slabom smislu. I slično tako za padajuću funkciju. Kad imamo padajuću funkciju, onda argument iz domene lijevo ima vrijednost koja je veća nego za neki drugi argument koji se nalazi desno od prvoga još uvijek u domeni funkcije. I opet neki autori ovu vrstu padajuće funkcije nazivaju strogo padajuća funkcija. A kad kažu padajuća funkcija, onda ovdje podrazumijevaju manje ili jednako među vrijednostima funkcije. Ja kada želim naglasiti ovu vrstu pada funkcije sa manje ili jednako među vrijednostima, to nazivam pad u slabom smislu. A ovo što ja uobičajeno nazivam padajućom funkcijom, ako želim naglasiti, onda kažem da je to padajuća funkcija u strogom smislu. Ovo je glavni razlog zašto se ova moja definicija malo razlikuje od definicija koje možete vidjeti ovdje na primjer u udžbeniku profesora Slapničara ili ovdje na Wikipediji. Pogledajte, svi poznate konstantnu funkciju. Na primjer imate funkciju koja ima konstantnu vrijednost 1 kao ovdje na slici. Da li bi rekli da ta funkcija raste? Da li bi rekli da ta funkcija pada? Meni je nekako intuicija govori da ova funkcija niti raste niti pada. I to bi doista tako ispalo po ovim mojim definicijama lijevo. Dakle, ova funkcija niti pada, niti raste, ono što sam rekao, u strogom smislu. Međutim, u slabom smislu, ova konstantna funkcija i raste i pada u slabom smislu. Često se za ove rastuće i padajuće funkcije koristi naziv monotona funkcija. Dakle, funkcija je monotona ako je ili padajuća ili rastuća. Ako želimo naglasiti da mislimo samo na strogo padajuće i strogo rastuće funkcije, onda govorimo o strogo monotonim funkcijama. Ako želimo naglasiti da uzimamo i ove funkcije koje su rastuće ili padajuće u slabom smislu, onda kažemo monotona funkcija u slabom smislu. Najčešće kada ja kažem monotona funkcija, mislim na strogi smisao. Međutim, neki drugi autori kad kažu monotona funkcija, opet kao i ranije, misle na ovaj slabi smisao. Evo jednog zanimljivog svojstva monotonih funkcija. Za svaku monotonu funkciju znamo da je injekcija. Zašto? Pa ako imam dva različita parametra, x različito od y, onda mi to daje dva slučaja. Ili je x veći od y, ili je x manji od y. Ako je x veći od y, za strogo rastuću funkciju mora biti f od x veće od f od y. Ako je funkcija padajuća, mora biti f od x manje od f od y. U drugom slučaju, kada je x manje od y za rastuću funkciju, imam f od x manje od f od y,
A za padajuću funkciju imam f od x veće od f od y. U svakom od ova četiri slučaja iz tablice saznao sam da je f od x različito od f od y. Prema tome, za različite parametre, strogo monotona funkcija sigurno ima i različite vrijednosti. Dakle, riječ je o injekciji. A sada pogledajmo nekoliko primjera koje ćemo objasniti sa grafa. Eksponencijalna funkcija za bazu veću od 1 uvijek izgleda ovako nekako. Rastuća je i naravno prolazi kroz točku 0,1. Dok za bazu između 0 i 1 eksponencijalna funkcija izgleda ovako nekako. Padajuća je. Isto to vrijedi i za logaritamske funkcije. Kad je baza veća od 1, logaritamska funkcija je rastuća. A kad je a manji od 1, a veći od 0, logaritamska funkcija je padajuća. Dosta je zanimljivo da je ovako nešto uvijek vrijedi. Naime, eksponencijalne i logaritamske funkcije su inverzne funkcije. I vidimo ovdje kad je eksponencijalna funkcija bila rastuća i logaritamska ispala rastuća za istu bazu. I obrnuto, padajuća eksponencijalna, padajuća logaritamska za istu bazu. Zašto to vrijedi i generalno? Da inverz rastuća funkcija opet rastuća funkcija, a inverz padajuća funkcija je opet padajuća funkcija. Pogledajmo na primjer za rastuću funkciju. Imamo kad je x veći od y, da je onda i f od x veći od f od y. No, na neki način, parametri ove naše originalne funkcije su vrijednosti inverzne funkcije. Što znači da automatski za inverznu funkciju vrijedi. Da onda kada je vrijednost inverzne funkcije veća za parametar a nego za parametar b, mora biti taj parametar a veći od parametra b. To pak znači kada su a i b iz domene od f na minus prvu. I kada je a veće od b, tada, s obzirom da je inverzna funkcija bijekcija pa prema temu i injekcija, mora biti ili f na minus prvu od a veće od f na minus prvu od b, ili f na minus prvu od a manje od f na minus prvu od b. A ona preostala mogućnost f na minus prvu od a jednako f na minus prvu od b ne može nikako biti. Međutim, kada je bilo f na minus prvu od a manje od f na minus prvu od b, tada bi po ovom svojstvu ovdje lijevo automatski imali da veća vrijednost odgovara većem parametru, a manja vrijednost manjem parametru. Što je očito u kontradikciji sa ovim ovdje od čeg krećemo, da je parametar a veći od parametra b. Prema tome preostaje samo ova prva mogućnost, odnosno dokazali smo da je ova funkcija također rastuća. A slično bi pokazali i da smo pretpostavili da je funkcija f padajuća, tada bi došli do zaključka da je f na minus prvu padajuća funkcija. A pogledajmo sad funkcije sinus i kosinus. Njihov graf dan je ovakvom plavom krivuljom. I ja sam ovdje postavio tri fiksna parametra koja sam točno ovako odabrao. U nul točki, u parametru gdje je vrijednost funkcije najmanja i parametru gdje je vrijednost funkcije najveća. Baš ovako, tako da je a manje od b, a c veće od b. Onda očigledno funkcija nije rastuća, jer uz ovakav odabir vrijedi f od b je manje od f od a. A nije ni padajuća, jer uz ovakav odabir vrijedi f od c je veće od f od b. Funkcija tangens izgleda kao da raste prema desno gore. I zbog toga mnogi moji studenti pomisle da je tangens rastuća funkcija. Međutim, pogledajte, pojmove u matematici razumijemo s pomoć njihovih definicija. Kada bi funkcija f bila rastuća, onda bi za parametar pi, pošto je on veći od parametra pi četvrtine, moralo vrijediti da je f od pi
veća od f od pi četvrtina. Međutim, sa slike je jasno da za tangens vrijedi, tangens od pi je jednako nula, a s druge strane vrijedi i da je tangens od pi četvrtina veća od nula. Prema tome, imamo da je tangens od pi manji od tangensa od pi četvrtina. Prema tome, tangens ne može biti rastuća funkcija. Međutim, kako bi uvažili nekakav naš intuitivni pojam rasta na ovom grafu funkcije tangens i na dijelovima funkcije sinus i kosinus, na primjer pogledajte na ovom dijelu lijevo, ova plava funkcija pada, a na ovom dijelu desno, rekli bi da ova plava funkcija raste. Uzimamo ovu novu definiciju gdje ćemo reći ne kad funkcija cijela raste, nego kada funkcija raste na jednom skupu. Reći ćemo funkcija raste na tom skupu ako kad god izaberemo parametre na tom skupu gdje je jedan parametar veći od drugog, tada mora vrijednost funkcije za taj veći parametar biti veća od vrijednosti funkcije za manji parametar. Usporedite ovu definiciju sa definicijom rasta cijele funkcije. Ovdje se zahtjeva da ova središnja izjava vrijedi samo za parametre koji su u ovom skupu, koji je podskup domene funkcije. Dakle, rekli bi sinus ili kosinus, što god je ova lijeva plava funkcija, pada na ovom ovdje intervalu, a raste na ovom ovdje intervalu. Također rekli bi, tangens raste na intervalu od minus pi pola do pi pola. Dakle, kad suzimo funkciju tangens na ovaj interval od minus pi pola do pi pola, imamo rastuću funkciju. Kada proširimo tangens na cijelu domenu, nemamo rastuću funkciju. Pa hajdemo sada dalje upoznati još jednu vrstu rasta i pada funkcije. Naš primjer na kojem vam želimo opisati ovaj pojam rasta funkcije u jednoj točki, odnosno za jedan parametar, je ovdje istaknuta u žutom okviru. Ja sam tu funkciju iz žutog okvira nacrtao ovdje ljubičastom bojom na grafu, lijevo. Pogledajte kako izgleda graf te funkcije. Ova funkcija nekako oscilira. I to oscilira dosta brzo kako se približava ishodištu. Toliko brzo da te oscilacije ovdje više ne možemo pratiti u blizini ishodišta. S obzirom na tu činjenicu, znamo da ovdje malo desno od nule imamo vrlo brze promjene između rasta i pada funkcije. A isto tako ovdje malo lijevo od ishodišta. Ova funkcija bi se po neprekidnosti mogla dopuniti tako da bude definirana i u nuli. Kad je x različito od nuli, od nule ostavimo ovu originalnu formulu, a kada je x jednako nula, definiramo vrijednost nulu. Tako da ishodište bude na grafu ove funkcije. Ono što sada vidimo, da ovdje malo desno od ishodišta vrijednosti su veće od nula, a ovdje malo lijevo od ishodišta vrijednosti su manje od nula. Dakle, ovdje možemo odrediti određenu udaljenost lijevo i desno od ishodišta. Tako da su sve vrijednosti lijevo manje od vrijednosti u ishodištu, a sve vrijednosti desno do te određene udaljenosti su veće od vrijednosti u ishodištu. To nas motivira da napravimo novu definiciju za rast funkcije u jednom određenom parametru. I kažemo, funkcija raste u parametru a, taj a je u ovom primjeru izabran kao nula, ako možemo odabrati neku malu pozitivnu udaljenost. Tako da za parametre između a minus ta udaljenost do a su vrijednosti funkcije manje nego u f od a, a za parametre od a do a plus ta mala udaljenost, vrijednosti funkcije za takve parametre su veće od vrijednosti u a. Uz ovakvu definiciju rasta funkcije za parametar, možemo reći na primjer
da funkcija tangens raste za svaki parametar iz svoje domene. To je stoga što je tangens definiran na odvojenim intervalima, a za svaki parametar iz intervala možemo pronaći malu udaljenost lijevo i desno, tako da skup parametara unutar te udaljenosti još uvijek bude u tom istom intervalu. Ako vam je to malo teže za shvatiti, slobodno komentirajte dolje u komentarima. Sada se zanimljivo zapitati koji je odnos ove definicije rasta funkcije za parametar, one definicije rasta funkcije na skupu i definicije rastuće funkcije. S obzirom na primjer funkcije tangens, očito je da funkcija može rasti za sve parametre iz svoje domene, a da još uvijek ne bude rastuća funkcija. Međutim, može se pokazati da ako je funkcija rastuća na nekom otvorenom skupu, na primjer na nekom intervalu, ili ako je funkcija rastuća na cijeloj svojoj domeni, tada je funkcija rastuća i za svaki parametar iz tog otvorenog skupa, odnosno za svaki parametar iz domene. Opet, ako vas zanima više, pokrenite raspravu dolje u komentarima. I na kraju, prije nego što vas pozdravim, pokazat ću vam oznake koje ja najčešće koristim za ovu rastuću funkciju. Naime, ako je funkcija rastuća, odnosno ako funkcija raste, bilo za parametar, bilo na nekom skupu, bilo na cijeloj domeni, ja obično označavam ovako, f strelica desno gore. A ako funkcija pada, onda stavljam strelicu desno dolje. Ako želim naglasiti, mogu tu staviti ovako, na primjer skup S, kao da funkcija raste na skupu S, ili staviti ovako parametar A, kao da funkcija pada za taj parametar A. Kasnije, kada ih upoznamo, ovaj pojam rasta i pada funkcije moći ćemo povezati sa derivacijama. Rast funkcije odgovarat će takozvanim pozitivnim derivacijama, a pad funkcije na neki način negativnim derivacijama. Ovdje vam je dano još nekoliko videa koje preporučam da pogledate, a povezani su uz ovu temu. Preostaje mi samo da vas lijepo pozdravim, u nadi da vam se ovaj video svidio. Doviđenja!